Oto Krab sa svojim geografskim i klimatskim prednostima idealno je mjesto za održavanje triatlona. Triatlon je etažno natjecanje koje u sebi sadrži tri različite discipline: plivanje, biciklizam i trčanje. Iako se individualni razlozi za bavljenje triatlonom razlikuju, prednosti su univerzalne jer se vježbe distribuiraju na nekoliko sportova. Natjecatelji moraju tijekom utrke prijeći zadane dionice prema unaprijed definiranom rasporedu. Triatlon bilježi rastući interes te svake godine sve veći broj natjecatelja. Rapski triatlon je mjesto gdje se održava sprint i super sprint triatlon, akvatlon i triatlon za djecu. Organizator je Triatlon klub Rab, a suorganizator Triatlon klub Rival Rijeka. Vidimo se na Rabu. Enjoy Rab. The Happy Island.